ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati, znat ćeš kako boli plać kada tvoja zemlja pati, ali za svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tuđin i oluje kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok nismo tu. Bit ćeš bogat koji mi, kralj što ne zna što je kruna, al na svojoj grudi koji ovi ljudi, bit ćeš velik koji mi. To je tvoja zemlja. Kako živite ovdje? A kako živimo? Teško živimo, čuj. Teško. Što se boji? Pa normalno da se bojimo. A kako vratiti život djece, obitelji? Stanovnika Hrvatske Kostajnice danas u 14 sati napustilo je taj grad. Došla je neka poruka u smislu ukoliko se ne iselimo da ćemo biti sravnjeni sa zemljom. To je osnovni povod zbog kojeg smo otišli, a navodno dok smo dolazili na začelju kolone su poginula 2 MUP-ovca i dok smo odlazili bio je minobacački napad na Hrvatsku Kostajnicu. Mi smo se svi nadali, bit će pameti, bit će razuma, sa svima dobri. Ja inače radim u banci na blagajni 32. godina. Ma daj. Zašto? Pitam te ljude zašto. Ko braće smo bili. Tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tuđin i oluje kidali su nju. Sva sela gornjeg dijela općine Hrvatske Kostajnice obaviještena su, sve smo pokupili i krenuli. Ovdje imate suvenir, nažalost, od naše bajne armije, dom zdravlja i osnovnu školu u kojoj je bio dio Narodne garde. Tukli su sa ovima raketama.
Odajmo minutom šutnje počast svim poginulim hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama Domovinskog rata, a osobito onima koji su svoje živote položili u obrani Hrvatske Kostajnice. Laka im hrvatska zemlja. Kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, počivali u miru. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Poštovane obitelji hrvatskih branitelja, poštovani hrvatski branitelji, uvaženi gradonačelniče gospodine Bišćan, poštovani izaslaniče ministra hrvatskih branitelja brigadira Željko Kaliću, savjetniče ministra, poštovani predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, dragi Kostajničani, cijenjeni sudionici događaja iz ljeta 1991. Dragi prijatelji, dopustite mi da vas u ime udruge za Vukovar i u svoje osobno srdačno pozdravim te vam zahvalim što ste večeras svojim dolaskom iskazali poštovanje jednom od najtežih dana u novijoj hrvatskoj povijesti, Hrvatske Kostajnice. Evo za početak, na početku programa pozivam gradonačelnika Hrvatske Kostajnice, gospodina Dalibora Bišćana, da nam se obrati prigodnim riječima. Evo u ime grada Hrvatske Kostajnice i svoje osobno ime pozdravljam sve obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, sve hrvatske branitelje, heroje, nove i moderne nam Republike Hrvatske, sve vas prisutne, drage Kostajničanke i Kostajničance, i naše goste i one koji će nam govoriti o svim datumima o kojima mi mladi moramo učiti i nikada ne zaboraviti, jer branitelji su nas zadužili i postavili temelje da mi uživamo danas ovu slobodu. Volio bih da je više mladih i onih kojima sam pozivao ih osobno, jer bi trebali preuzeti moju funkciju i ostalo, ali evo nadam se da će u narednim danima koje obilježavamo naša Oluja, pobjedno-oslobodilačka borba, da će se ukazati i da će se priključiti, da će mladi prepoznati koliko su oni u iskusnim godinama sada dali svoj obol i da ćemo nastaviti graditi bolju budućnost, jer branitelji su krv svoju prolili da bi mi danas ovo uživali. Ja neću duljiti jer malo vam je, vidim, i vruće. Nalazimo se ovdje gdje je 31. srpnja 1991. bilo donošenje odluke o napuštanju svojih domova pod opsadom i okruženjem i prvim bombardiranjem Jugoslavenske narodne armije 30. srpnja 1991. gdje je Josip Martan iz specijalne jedinice Roda poginuo i bilo žrtva tog njihovog, kako da kažem, nehumanog bezumlja i protjerivanja. Teško je govoriti o tim danima. Ja kao predstavnik mlađih generacija ću sjest i slušati sve vas i još jednom od srca vam hvala što mi danas živimo u slobodnoj Hrvatskoj. Hvala. A sada pozivam izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra hrvatskih branitelja, gospodina Tome Medveda, brigadira Željka Kalića, da nam se obrati. Poštovane obitelji poginulih, nestalih, umrlih hrvatskih branitelja, poštovani domaćini, poštovani organizatori, sve vas pozdravljam u ime potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja i generala Hrvatske vojske, gospodina Tome Medved, i u svoje osobno ime. Šta reći na ovakvim skupovima? Par stvari, neću dužiti, kako je gradonačelnik rekao, nisu klimu uveli pa je malo teško biti ovdje, ali nije teško zato što ćemo čuti najvjerojatnije istinu. Samo par poruka iz svog iskustva. Mislim da su okrugli stolovi jako dobro mjesto da se istina raščija, kako kod nas u Slavoniji kažu.
35 godina je puno vremena. Zaboravlja se. Osobno ja zaboravim, najvjerojatnije moji kolege. Pa kad se nađemo, sjetimo se, nekog podsjeti. Ali ima puno onih priča iz birtija, sa šanka. Nisu nikad bili, nisu nikad vidjeli, ali su čuli, pa svoju hrabrost liječe lažima i pričama. Kolega jedan, evo tu sjedi, jednu rečenicu pitao, kaj da li pričamo istinu ili da pričamo ono što vole čuti. Mislim da je istina koja spašava. Možda boli, ali dugoročno najisplativija i najbolja za nas sve. Ljudima, prijateljima, borcima, svojim suborcima govorim uvijek pričajte ono što ste vidjeli i ono što znate i što ste napravili. Nemojte pričati tuđe priče. Jer dešavalo nam se na 100 metara da su ljudi udaljeni jedni od drugoga, percepcija nije ista, priča nije ista, a istinu pričaju oba dvojica. I zato dolazimo do struke. Mi živi svjedoci takvih događanja, tu prijatelji, ljudi koji su to prošli, svako će reći svoju istinu, ali tu treba doći struka koja će to obličiti, koja će to dokumentirati, koja će to staviti u knjige i koja će biti, nadam se, na korist mladim generacijama, da znaju da ova Hrvatska nije darovana, već nastala na krvi, stradavanju hrvatskih branitelja. I njima uvijek trebamo davati počast i uvijek se moramo sjećati. I mi ćemo to dok smo živi raditi. Ali iza nas će ostati te mlade generacije, ako ih mi nismo naučili, ako im nismo prenijeli istinu, onda će biti to problem sutra. Imam 4 djece i 9 unučadi i pratio sam njihove školovanje normalno što sam morao i što sam htio. I mogu vam reći da ja nisam zadovoljan sa povijesti, ni u osnovnoj školi, ni u srednjoj, a ni na fakultetu. A ja kao neki branitelj, nazovimo tako, bez lažne skromnosti bio sam u svim akcijama borbenim, nisam nikad pričao kod kuće to. Malo mi to bilo glupo. I vidim da sam pogriješio. I sad savjetujem sve prijatelje, sve borce, pričajte istinu, pa makar svojoj familiji, svoje obitelji, a pričajte i stručnjacima. Imamo Memorijalni dokumentacijski centar koji odlično radi, arhivira građu, prezentira, jer samo na taj način ćemo doći do istine. Na taj način ćemo doći da čuvamo ovu našu lijepu, našu sigurnu, kvalitetnu, da li dobro, da li lijepo, nikad nije idealno, ljudi moji. Ajmo biti zadovoljni. Ajmo težiti prema boljem. Ali ajmo svako od nas ugraditi jedan dio sebe u tu izgradnju, da sutra ostavimo ovu našu domovinu, našim pokoljenjima na zadovoljstvo svih od njih. Neću dužiti, želim vam kvalitetnu raspravu, govorite istinu i nadam se da će to neko dokumentirati, da ćemo prezentirati našim pokoljenjima. Još jednom, sretno i živjeli. Hvala. Evo, večeras smo se okupili kako bismo obilježili 35. obljetnicu 31. srpnja 1991. jednog od najtragičnijih dana u povijesti Hrvatske Kostajnice. Toga dana hrvatsko je stanovništvo bilo prisiljeno napustiti svoj grad nakon višednevnih minobacačkih napada, ubojstava u cestovnim zasjedama, zračnog bombardiranja JNA te sustavnog zastrašivanja koje su provodile JNA i srpske paravojne postrojbe. Odlazak nije bio stvar slobodnog izbora, već posljedica okolnosti u kojima je ostanak značio prijetnju životima civila. Samo 5 dana ranije dogodio se pokolj hrvatskih civila u Strugi i policajaca, te u okolnim selima. Tenkovi JNA gazili su policijska i sanitetska vozila, a u grad su pristizali prognanici iz sela Hrvatskog Pounja, koji su svojim svjedočanstvima donosili vijesti o počinjenim zločinima. Strah i neizvjesnost zavladali su Hrvatskom Kostajnicom, a 31. srpnja 1991. njegovi stanovnici hrvatske nacionalnosti bili su prisiljeni krenuti u progonstvo. Naša je obveza govoriti o tim događajima, argumentirano, dostojanstveno i istinito, kako bi sjećanje ostalo sačuvano za buduće naraštaje. Ja bih htio skrenuti pozornost da ćemo za vrijeme programa prikazivati izložbu gospodina Alije Krupića i pokojnog gospodina Željka Gregorinovića, koje ostaju trajni vizualni zapis događaja iz tog ljeta 1991. Sada bih najavio sudionike današnjeg okruglog stola. To su gospodin Dražen Sopina, zamjenik zapovjednika specijalne jedinice policije RIS, Policijske uprave Kutina. Gospodin Tvrtko Sokler, pričuvni policajac Policijske postaje Hrvatska Kostajnica 1991. Gospođa Anđelka Dukić, medicinska sestra Doma zdravlja Hrvatska Kostajnica tijekom ratne 1991.
Gospođa Marija Krupić, sudionica zbjega iz Hrvatske Kostajnice. Gospodin Filip Babić, nastavnik informatike osnovne škole Davorina Trstenjaka. S nama je i velečasnik Krešimir Bulić, župnik Hrvatske Kostajnice 1991. S nama je trebao biti danas večeras i gospodin Miroslav Ivezić, predsjednik HVIDRE podružnice Hrvatska Kostajnica i hrvatski branitelj, ali nažalost evo zbog bolesti je bio spriječen. Pa bi mi evo krenuli. Zahvaljujem svima što ste došli i što ste ovdje. Pa bi krenuli s vama, gospodine Dražen Sopina. Kako ste vi kao zamjenik zapovjednika specijalne jedinice policije RIZ doživjeli dane koji su prethodili 31. srpnja? Moje poštovanje, dragi Kostajničani. Teško je u 10-12 minuta sročiti 34 dana koja smo mi proveli ovdje s vama, zajedno spavali i polugladni bili, polužedni. Brinuli ste o nama sve do zadnjeg dana. 26.6. u predvečernim satima mi smo brzim nailaskom iz pravca Hrvatske Dubice upali u Kostajnicu da bi što prije zauzeli što kvalitetnije pozicije u odnosu na Hrvatsku Kostajnicu radi strateških razloga, jer se istovremeno iz pravca Dvora kretala veća kolona šlepera sa Martićevcima koji su s istom namjerom krenuli iz Dvora na Uni prema Kostajnici. I samo je stvar bila u tom ko će prvi stići do postaje. Eto, mi smo imali sreću da smo došli nekakvih pola sata prije, zauzeli smo pozicije, kvazi zauzeli policijsku postaju, postavili punktove na mostu, postavili punkt prema Dvoru na Uni ispod poduzeća Hrvatskih cesta, postavili punkt kod željezničke stanice, znači gore iznad nje na takozvanom radio faru, i postavili smo znači punkt na mostu prema Bosanskoj Kostajnici i jedan dio snaga prebacili na Djet. U toj opciji dočekali smo u postaji su nas dočekala, ja mogu pričati o onom što znam jer nisam bio osoba od kancelarijskih zahvata nego od operative na terenu. Znam da nas je dočekao gospodin Bobetko Zdravko, da je bio Miroslav Vasalek, osoba po nadimku Poštar i ako se ne varam Enis, krim službenik od, koliko je Kostajnica po mojoj informaciji tad brojila 104 milicionera. Oni su za tad na naše čuđenje još uvijek nosili zvijezde petokrake na kapama, dok smo mi već u to vrijeme kao jedinica nosili hrvatski grb, znači sa šahovskim poljima. Nakon svega toga počelo se uhodavanje, počelo je razmještanje snaga, dani su išli, vojska je dolazila, prolazila, izviđala, bilježila, Kozibrod smo pomagali, dečki su se u Kozibrodu branili, slali smo im iz hotela slali su se topli obroci, pratili smo ih do Kuljana i tako dalje. Jedna formacija je branila Majur, bili su smješteni u Majuru oko trafostanice i na Majurskom groblju gore, tako da smo zauzeli izuzetno kvalitetne strateške položaje, a što je došao čak i jedan stariji čovjek, predstavio se kao pripadnik partizanskih postrojbi iz Drugog svjetskog rata i rekao je da maltene iste te položaje su držale ustaške snage do 1944. godine i da Kostajnica nikad nije pala. Pala u smislu znači vojne pobjede, nego da su se te snage povukle.
hoće reći koliko su bili ti kvalitetni položaji koje smo mi zauzeli. I doista mi smo te položaje držali do 30.7.1991. godine, jer već 29. je došla iz Varaždina specijalna policija Rode, koje su kontinuirano, znači od 29.7. zajedno sa mojim dečkima počele preuzimati, znači, sve lokacije i pozicije koje smo mi do tad držali u gradu Kostajnici, jer su oni bili službena i kvalitetna zamjena za nas. Nama je bilo rečeno da ćemo u skoro vrijeme dobiti zamjenu. I mi smo čekali, velim, čekali sve do, između ostalog, u doba od 23. i 24.7. došla je jedna satnija iz policijske uprave Zagrebačke. U njoj su bili i dečki koji su stradali u onom puhu na izlasku iz Hrvatske Kostajnice dole, koje je sa tenkom odbacio sa ceste dole prema rijeci Uni, gdje su poginuli 3 policajaca. Pa je došla jedna satnija iz policijske uprave Kutina, tad je bila Kutina za sebe uprava, oko 90 i nešto policajaca koji su u Rosuljama upali u zasjedu, to je bilo 27. već. I tad je i poginuo naš kolega koji je prije došao sa jednim vodom, Škrbina Predrag, on je poginuo u Rosuljama kod doma, a gore na Radio Faru istovremeno je počeo i minobacački napad na Kostajnicu. Kad se to sve zakuhavalo, kad je sva ta bila, kad je vojska došla iz Petrinje, tenkovi, kad su zgazili onog crvenog stojadina, vidjeli ste na snimci, ispred policijske postaje, kad su zgazili dečke, i tad je i na Radio Faru, znači iznad željezničke stanice, poginuo Josip Iverac, moj fajter iz Kutine voda, ranjeno je Siniša Dvoržak, teško ranjen gore, a ovdje prema Rosuljama još je bilo, znači pored Škrbine, još je bilo 8 ranjenih koji su izvlačili ovih 90 koji su sa 2 autobusa, jer su autobusi bili tad izuzetno popularni za dovoz ratnika na prve crte linije, počevši od Pakraca, od Plitvičkog Uskrsa. Autobusi su bili izuzetno privlačno sredstvo za prevoz ljudi. Imaš na hrpi 80 ljudi, ne možeš fulat. I velim, nakon toga Rode su od nas zadnje 3 dana preuzimale. Zajedno su davali položaje s nama, da bi ja dobio 30. u noći zapovjed od zapovjednika, sad pokojnog Mladena Volinca, da sa još nekolicinom dječaka počinjem prikupljati arhivu našu, dokumente koji za nas ostaju, da spremamo stvari i da ćemo najvjerojatnije, znači još tad nije bilo sigurno da ćemo mi otići, da ćemo najvjerojatnije u toku prije podneva 31. dobiti službenu zeleno svjetlo da napustimo Hrvatsku Kostajnicu. Ja sam doista taj svoj dio posla odradio, napravili, skupili smo se dole u Pounju, u tekstilnoj industriji, svu moguću zaštitu koju smo si mogli priuštiti od svih poklopaca šahti koje su bile po Pounju, to smo pokupili, oklopili one kamione i tamiće i one Bedforde što smo imali da se zaštitimo koliko toliko, da budemo spremni za taj dan D, odnosno za tu minutu zeleno svjetlo koje smo čekali. I tek negdje, nemojte me sad za riječ držati, ali nešto prije podne došao je sa svojim vozilom zapovjednik i njegov pomoćnik Siniša Žarković i rekli su, veli, imamo zeleno svjetlo, krećemo. I eto, ja sam zadnji skoro ostao u Pounju, jer su svi izjurili prema Dubici, komplet, da sam ja za zadnjim Bedfordom trčao, skoro su me ostavili ali velim, to je bila naša službena smjena, Rode su ostale. Ostalo je iza nas oko 350
50, možda više policajaca, specijalaca koji su tad mogli braniti kvalitetno Hrvatsku Kostajnicu, bar još jedno izvesno vrijeme, jer logistika nam je štekala, ali strašno. Mi smo bili, vi ste domaćini, vi znate bolje, okruženi ste počevši od Majura, pa preko Panjana, pa preko Kukuruzara, Rosulja, Slabinje, do preko Bosanska strana, Una, do Dvora i tako dalje, gore prema Velešnji. Znači sve su to bili neki drugi ljudi koji nas nisu voljeli, a mi nismo imali od njih nikakve pomoći, niti dobiti, niti očekivati. Koliko bi Kostajnica još opstala poslije svega toga, upitno je. No međutim, moram priznati, ja sam došao sa jedinicom u Novsku, nama su ljudi tamo izuzetno kvalitetan doček priredili. Kratko smo se zadržali i ja sam tad saznao tek u Novskoj da iz Hrvatske Kostajnice kreće zbjeg civila sa određenim dijelovima temeljne policije koja je bila pomiješana s tim zbjegom. Nisam mogao vjerovati, nisam znao, nisam ni učestvovao u tom sastanku, niti raspravi koja se održavala 30. negdje, ne znam, u poglavarstvu, tu o zbjegu, nisam imao pojma, vidio nikog, jer sam, velim, cijelo vrijeme bio dole više prema Povunju. Bilo mi je čudno, s jedne strane, s druge strane nije, imajući u vidu okruženje Kostajnice. U međuvremenu dok smo došli u Kutinu, saznao sam još jednu žalosnu stvar, da su i rode napustile Hrvatsku Kostajnicu, da su u principu u Varaždinu prije nego mi u Kutini, ali da je Hrvatska Kostajnica ostala definitivno prazna. Ispred hotela Central ostao je naš Bedford bijeli u kojem smo imali instaliran mobitel koji je 4 dana stajao tu, da ga niko nije tako, da niko u Kostajnicu nije došao, da niko nije imao petlju ući u Kostajnicu, ni od njih, a naši nisu imali koga poslati. I mi smo treći dan, ne 3 dana, i mi smo treći dan, ja i dečki moji, još jedan dio temeljne, došli, pokupili taj Bedford i odvezli ga u Kutinu k sebi, vratili ga, kvačilo mu je bilo neispravno. Tek iza toga dolazi, koliko je meni poznato, prva satnija prve A brigade Tigrova sa gospodinom Ivanom Horvatom i Andabakom i Siniša Dvorskim, mislim, svojim zebrama popularnima, da su oni došli, prvi postroj koji je naoružana formacija koja se je vratila, gdje su bili i u A brigadi i sadašnji ministar Tomo Medved i još neki dečki koji su kasnije, između ostalog došao je Gordan Lederer s njima i nažalost tu je i ostavio dušu. Velim, što se u 10-12 minuta može sročiti, to su 34 dana življenja s vama zajedno ovdje. Imam kod sebe 34 dana povijesti koja je pisana i zapisana rukom, koju ne može nikakve izjave niti nekakvi kauboji promijeniti. Dobro, hvala vam na vašem iskazu i hrabrosti. A sada ćemo pogledati video. Ja bih trebao reći, s nama je trebao biti, odnosno zapovjednik policijske postaje Hrvatska Kostajnica 1991. Zdravko Bobetko, međutim on nije mogao zbog obiteljskih razloga, ali smo snimili 22.7.2026. s njim video, pa bi ga evo sad pustili. Pozdravljam sve sudionike ovog današnjeg okruglog stola. Posebno mi je drago da mogu pozdraviti sve te sudionike koje su nabrojani na okruglom stolu, s obzirom da su zajedno sa mnom bili u svim ovim događanjima koje smo imali u 1991. godine. Ja sam kao prvi zapovjednik policijske postaje Hrvatska Kostajnica stupio na dužnost 20. lipnja 1991. godine kad je odstupio Vladimir Branković, tadašnji sekretar, i kad je preimenovan u stanicu javne sigurnosti Hrvatska Kostajnica
i pod nazivom zapovjednik on je odstupio i ja sam stupio po rješenju gospodina Đure Brodarca na mjesto zapovjednika policijske postaje Hrvatska Kostajnica. 20. lipnja kad sam stupio na snagu, već do tad, od 4. mjeseca, kad se potpisivala lojalnost za Hrvatsku državu, već je veći broj policajaca ili milicajaca srpske nacionalnosti otišlo iz naše policijske postaje i u međuvremenu su nam došli naši hrvatski policajci, 20 hrvatskih policajaca koji su bili prvi redarstvenici, koji su završili tečaj prvih redarstvenika i došli su sa Plitvica, naših 10 iz lokalnih sredina, Hrvatska Kostajnica, Majur, Stubalj, Graboštani i nešto iz Like i iz Slavonije. Tu je sad, danas znamo da je ostao i Kušlan i ostali dečki koji su danas među nama. Pa evo, znamo da je u to vrijeme bili su teški dani za nas, sve do posebno do 26.6. Sveca Svete Ane, kada su nam u 19:30 sati najavljeno došli pripadnici RIS-ova iz specijalna jedinica Kutine pod vodstvom zapovjednika Mladena Volinca, njegovog dozapovjednika Siniše Žarkovića, a među njima je bio i Dražen Sopina kao zapovjednik Združenih snaga. U stvari on je zapovjedao svim vodovima koji su bili na dijelu antiterorističkih jedinica. Prvi susret je bio dobro prošao s obzirom da su oni imali informaciju da se u postaji nalaze Martićevci, no međutim bili smo mi, ali sreća i Bog da nije niko potegao oružje i ja i Miroslav Vaselek smo ih dočekali na ulazu i odmah smo skužili da su naši i oni su skužili da smo mi njihovi i dalje smo nastavili zajednički rad koji kroz cijeli srpanj i koji nije nimalo bio lak, o kojem postoje evidencije, zabilježbe, ali u pisanom obliku, ne kao danas u informacijskom sustavu. Znači, ručno smo obilježili sve napade koji su srbočetničke snage obavljale prema nama, tako da su oni skoro svaki dan djelovali prema nama sa mjesta iz Čukura, iz Bosne, iz svih ostalih dijelova koji su nam okruživali. Bili smo u okruženju. Usput, ne znam u kojem vremenu, no međutim nama se negdje kroz par dana priključio i postrojba iz Zagreba koju je vodio Slavko Marić. A već tad je bila ispostava Kozibrod s kojom je zapovjedao Dubravko Stanković. Znači imali smo ispostavu Kozibrod gdje smo pokušali zadržati to naše Pounje i kompletno Hrvatsku Kostajnicu, ali svakodnevni napadi su iscrpljivali i njih i nas. Problem koji se dogodio 27. u Strugi i pokolj koji se desio je jedan od vjerovatno i sve ono što nam se dogodilo tih dana kad su pripadnici JNA, takozvane Jugoslavenske narodne armije, pregazili vozila ispred policijske postaje od gospodina našeg pričanog policajca Galića i 2 službena vozila i kad su nam ubili 4 pripadnika policije iz Zagreba i gdje je bio u vozilu Puh naš Tomica Babić, je bilo zabune. Ja sam bio kao predstavnik policijske postaje Hrvatska Kostajnica svaki dan ili svaki drugi, treći dan kod povjerenika na sastanku gospodina Mijočevića. Tako sam bio i 31.7. kad je bila donesena odluka o tome da se pokreće civilno stanovništvo hrvatsko i zajedno sa policijom i uz pratnju navodno vojske, ne znam koje i kakve vojske, tako da je u 12 sati da sam obavijestio ja stožer u policijskoj postaji da dolazi do povlačenja i obavijestili smo sve civile u Stublju, Graboštanima, Majuru, Hrvatskoj Kostajnici se pripremimo za povlačenje koje je krenulo oko 13 sati, skupljanje ljudi i povlačenje. Danas, jučer i 1991. godine i svaki put i svakog trenutka mislim da smo donijeli. Evo, gospodin Zdravko Bobetko je htio da još na kraju reći samo da je donešena prava odluka i da bi sad tako postupio. Evo, da krenemo onda dalje, s nama je gospodin Tvrtko Sokler, tada policajac i građanin ovdje u Donjem gradu. Zamolio bih ga da kaže evo, kako je izgledala tada obrana Hrvatske Kostajnice, kako su organizirali i kako je izgledao taj dan 31. srpnja. Dobro večer svima.
Ja bih samo prvo napravio mali uvod, znači po meni vrlo bitnim datumima za sam Domovinski rat u Hrvatskoj Kostajnici. Znači 2. i 9.10.1990. nam dolaze nam prvi hrvatski redarstvenici u policijsku postaju Hrvatska Kostajnica u 2 grupe. Početak, po meni osobno, Domovinskog rata je 30. na 31.10.90. kad je minirana grobnica Miškić na groblju Sveta Ana, gdje je navodno napravljen i nekakav uviđaj od policijske postaje, no nikad nisu počinitelji otkriveni. Negdje 15.5.1991. godine je početak organiziranih straža pod vodstvom policijske postaje u Hrvatskoj Kostajnici, znači gdje se skupljaju dragovoljci u gradu Hrvatska Kostajnica i moram napomenuti ovaj put da je to sve znači rađeno sa mahom lovačkim oružjem i koliko se sjećam dobili smo od policijske postaje mislim 3 papovke i bile su 2 automatske puške što se tiče donjeg dijela grada koje su kružile na stražama. Idući datum koji je za nas izuzetno bitan je 26.6.1991. kad u Hrvatsku Kostajnicu dolazi postrojba RIS iz Kutine gdje ostaju znači do 30.7.1991. godine. 18.7.1991. imamo prvi veliki četnički minobacački napad na Hrvatsku Kostajnicu gdje su oštećene i obiteljske kuće i tu dio samostan Svetog Antuna. Znači 30.7. imamo napad migova takozvane JNA na dom zdravlja, osnovnu školu i kuću Pere Babića. 31.7.1991. je organizirana evakuacija stanovništva iz Hrvatske Kostajnice i tu bi se složio sa Zdravkom da je to odluka koja je bila ključna u tom momentu, jer da se to nije napravilo imali bi vrlo velike civilne žrtve. Imali smo informacije koje su poslije potvrđene da su spremani napadi znači i iz Bosanske Kostajnice, a i iz ostalih ovih četničkih sela oko Hrvatske Kostajnice. 2. kolovoza 1991. koliko ja znam, u večernjim satima prva gardijska brigada ulazi u Hrvatsku Kostajnicu, a 5.8.1991. imamo povratak predstavnika vlasti u Hrvatsku Kostajnicu, 9.8. znači povratak prve grupe dragovoljaca, oko 40 ljudi u Hrvatsku Kostajnicu. 10.8.1991. na brdu Čukur snajperskim hicom ubijen je snimatelj HTV-a novinar Gordan Lederer. 12.8. imamo prvi povratak veći dragovoljaca i grupe građana u Hrvatsku Kostajnicu. 25.8.1991. predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman u obilasku položaja Zbora narodne garde u Hrvatskoj Kostajnici. I na kraju imamo, nažalost, 12. rujna 1991. gdje imamo organizirani proboj dragovoljaca i dijela Zbora narodne garde i dijela MUP-a iz opkoljene Hrvatske Kostajnice. To bi bio nekakav sažetak s kojim sam mislio početi ovaj dio mog izlaganja. Znači ovdje imam neke dokumente iz tog vremena gdje su, znači, gospodin profesor Vinko Miločević je imenovan povjerenikom Vlade Republike Hrvatske za općinu Hrvatska Kostajnica tada, koji je imenovao, nažalost, obadvojicu pokojnih danas, Dražena Soklara za područje gospodarstva, pomoćnika, i Mihajla Pavičića za područje državne uprave. Sam krizni štab tadašnje općine Hrvatska Kostajnica je formalno formiran 16.8.1991. godine, isto rješenjem od povjerenika Vlade. Zaključak, znači, izvršnog vijeća Skupštine općine Kostajnica
koji je bio predsjednik Dušan Zebić, donosi 26.6.1991. godine zaključak radi gomilanja snaga MUP-a Republike Hrvatske u Kostajnici stanje na području općine u odnosu na jučerašnje znatno je pogoršano. I traže 27.6. od Saveznog sekretarijata unutarnjih poslova u Beogradu, isto je potpisan Dušan Zebić, zahtjev za hitni dolazak organa SSUP-a i sad ću vam ga pročitati jer je jako interesantan. Znači, Izvršno vijeće Skupštine općine Kostajnica je na svojoj sjednici od 27.6.1991. godine razmatralo političko-bezbjednosnu situaciju na području općine Kostajnica. Ispričavam se, pisano je srpskim, ali tako je original. Izazvano gomilanjem snaga MUP-a RH na njenom području i ocijenilo je kao krajnje složenu i dramatičnu. Upad snaga MUP-a i ponašanje pripadnika prolaskom kroz sela sa srpskim stanovništvom izazvalo je veliku uznemirenost i strah građana srpske nacionalnosti. Posljedica svega toga je samoinicijativno organiziranje stanovništva uz bjegove u šume i naselja preko Une u Bosnu i Hercegovinu. Zahtijevamo hitnu pomoć SSUP-a ili drugih organa SIV-a da svojim ovlaštenjima osiguraju neodgodivo povlačenje snaga MUP-a RH sa ovog područja. U protivnom naglašavamo da postoji realna opasnost oružane samoobrane stanovništva sa nesagledivim posljedicama. Znači, to je dokument 27.6.1991. godine. To vam samo pokazuje da u samom formiranju, znači, tadašnje skupštine općine, sve ono što je bilo srpske nacionalnosti je bilo četnički orijentirano. Što je potvrđeno iz ovih dokumenata, a sad ću vam recimo reći jedan podatak koji je malo smiješan. Mi smo na priznanje statusa pričuvnih policajaca iz 1991. godine čekali do 16. lipnja 2000. godine. Usprkos sudjelovanju, usprkos ranjavanjima, usprkos poginulim ljudima, tako da je to sve skupa u tom momentu malo izgledalo, ružno je reći smiješno, ali tragično u svakom slučaju. Sam 31.7., koliko se ja sjećam, je bio konfuzan. Znači, imali smo situaciju da smo imali informaciju da nam odlazi postrojba RIS iz Kutine, u kojoj sam ja osobno i svi ovi dečki koji su bili u donjem dijelu grada imali izvrsnu suradnju i imali smo veliko povjerenje u te dečke koji su se dokazali na samom terenu ovdje u Hrvatskoj Kostajnici, na čemu im ja i ovim putom zahvaljujem. Nažalost, ova smjena koja se dogodila 30.7. govorim iz vlastitog mišljenja, sam taj kontakt i suradnja s tim dečkima nije bila ni blizu kao s ovim dečkima iz RIS-a, a onda se dogodilo, znači, zbjeg Struge 27. dovođenje, znači, onih redarstvenika koji su pobijeni gore, onda se kolona formirala od, znači, Majura, Stublja i Graboštana i stanje je jednostavno eskaliralo. Po mom saznanju sastanak je negdje bio oko 12 sati završen i donešena je odluka da se organizira zbjeg iz Hrvatske Kostajnice, s tim da ću još napomenuti jednu stvar koju je potvrdio i Zdravko. Svi građani, bez obzira na nacionalnost, koji su tada bili nazočni u Hrvatskoj Kostajnici, su obavješteni da se kreće, kad se kreće i svima je organiziran, znači, prevoz. Ako nisu imali osobne automobile, bili su dijelovi, znači, nekakvih kamiona iz ovih firmi. Evo, tu je Jadranko koji je vozio jedan kamion, koji isto to može potvrditi. Tako da su svi ljudi bili, znači, obavješteni da se kreće. Sam 31.7.
i naše izvlačenje, po mom sjećanju, je proteklo organizirano i u redu i moram reći uz jednu dozu sreće koju smo imali, jer je kasnila doprema municije preko u Bosnu. Mi smo otprilike bili negdje, ako se ja dobro sjećam, kod Slabinje, kad su oni dobili nekakvu municiju ovdje s bosanske strane. Nakon toga povratak i dalje sve znate što se tiče, ali to je za neki drugi okrugli stol. Na kraju želim se zahvaliti pogotovo hrvatskim braniteljima koji su večeras ovdje. Čast mi je što sam imao priliku sudjelovati u stvaranju i obrani Republike Hrvatske i hvala vam na tome što ste sudjelovali sa mnom. Hvala lijepo. S nama je i gospođa Anđelka Dukić, medicinska sestra Doma zdravlja u Hrvatskoj Kostajnici. Gospođo Dukić, vi ste kao tada medicinska djelatnica bili neposredni svjedok događaja koji su prethodili progonu našem iz Hrvatske Kostajnice. Možete li nam ispričati kako su izgledali ti posljednji dani? Vi ste doživjeli ta prve ranjenike koji su stizali do 31. srpnja, doživjeli ste raketiranje 30. srpnja Doma zdravlja, doživjeli ste zbjeg, doživjeli ste da je tank gotovo pregazio vaše vozilo hitne pomoći, odnosno cijeli gornji kraj je sa svojom cijevi odnio. I evo, koja su vaša sjećanja? Nas je 100 bilo zaposlenih u Domu zdravlja. Onaj dan kad je hrvatska policija ušla sa šahovnicama, na poslu nas je ostalo 5. Doktorica Ivče, doktorica Krčmar, Bundalo, ja i doktor Peršić. Više se niko nije pojavio na poslu i tad je počelo. Mi koji smo radili u ambulantama nismo imali ranjenici, zbrinjavanje rana. I kad je to počelo, samo su nas zvali, dođite, imamo ranjenika, dođite vam. Ja sam izlazila, doktorica je bila u ambulanti, ja sam izlazila, dok smo imali vozača. Poslije su jedan po jedan vozač odlazio. Na kraju smo mi ostale same, što je bilo najgore kad je bila struga i kad smo imali oko 10 ranjenika. I onda je doktorica, zvali smo i onog, ne znam, u vojsci koji je bio zapovjednik, da zbrinemo te ranjenike. Ja sam s njima bila u čekaonama, ljudi krvare, metak u peti, metak u butu. Ti ne znaš, mislim, znaš zbrinut, ali treba to. I onda smo uspjeli dogovoriti da dođu iz Siska 3 saniteta, doktor Galić je to organizirao. I oni su došli i odvezli te ranjenike, to je bilo 28. I nas 2 smo ostale samcate do tog dana 30. Cijeli dan avioni su letli nisko sve. Ja sam bila na vratima od hitne kad su nas bombardirali. Školu, kuću iznad nas i Dom zdravlja. Mi smo najprije veli uplašiš se. Mi smo najprije 10 minuta stajale ukočene i onda te uvati panika. U međuvremenu su iz škole počeli donositi 2 ranjenika i 1 mrtvog. I kud s njima, mi smo se sad uplašili. Kud imamo vešeraj u podrumu, tu sam i dolje smjestila do sutradan. I tu su proveli noć, mi smo ostali bez struje, bez telefona, bez ičega, to je bila takva panika. Uzletili se svi, policija. Najviše mi je pomogao, moram ga spomenuti, Vaselek, policajac. On mi je tu cijelu noć i svjetiljku donosio i ja sam se brinula o njima. I kako sad se ne mogu sviđati? Mladen Vaselek. Marinka, tvoj muž. On je tu noć najviše sa mnom bio uz te ranjenike i vodu i sve. I sutradan smo krenuli, mi smo te ranjenike spakirali, 1 mrtvi je bio i zbjeg je već bio formiran. Mi nismo znali šta se dešava, ja i doktorica. Mi smo bile gore, vidimo idu svi,
i uz bijeg. I onda je što je najgore, ja sam uzela Jugo od doma zdravlja koji nije bio ispravan i kod šupljeg kamena mi je krepo auto i onda su me ovi dečki iz Kutine koji su bili naoružani u nekom kombiju šlepali skroz do Zagreba. I onda sam taj Jugo dala u Sunju ovim našim dečkima. To je bio Jugo iz doma zdravlja. Evo, to je uspomene, ja se tako uzbudim kad se toga sjetim, ali velim, ta struga nas su zvali, još je bio doktor Peršić, on je poslije toga dana otišao. Kad su ti tenkovi, najprije su nas kod Hajdinovćeve kuće, taj 4. tenk u koloni nas je nabio na cijev, probio je sanitet, mi smo ostali, oni su prošli dalje. Onda su pred policijom pogazili sve aute. I to što ste vi rekli, ove su zgurali dole, ovi jedni koji su bili. I onda je nimo ko ići, a i doktor Peršić opet u auto i tamo. I onda smo izvadili tog jednog dečka, jedan je bio mrtav, izrešetan od onih metaka, bez nogu, bez ruku. I kad sam ja sam ušla u taj džip, doktor nosila i veli ajmo ga povući. Sa čukura je pala mina da je s mene suknja spala. Znate kak nas je zasula mina. I mi smo njega utrpali u sanitet i do doma zdravlja doktor je vozio. Za nam su pucali, skroz do hitne i kad smo tam došli onda smo se zbrinuli, nismo ga imali kud odvesti. I onda i doktor meni rekao ti ne ideš nikud, stavio ga u auto i preko Sunje ga odvezu do Siska, doktor Peršić. I kad se vratio, rekao ja idem u Južnu Afriku, ja više ovdje neću biti, ali nije ošao. Da, otišao je u Sunju, a poslije dalje, gdje je već sve bio. Evo, toliko od mene, ja se toliko uzbudim kad se sjetim toga. Žao mi je, doktorica Ivča je bolesna, ne mre, ja i ona smo to sve preživle. Doktorica Bundalo je otišla jer se bojala, doktorica Krčmar je morala otići, imala je djecu, neke obaveze, tako da smo nas dve same ostale do kraja i zaključale smo dom zdravlja i kad smo došle u stožer u Zagrebu, bio je doktor Prodan, veli take trebamo, spremamo ekipe za Vukovar. Rekao, hvala lijepa, imam 2 djece. Evo, to je od mene, hvala lijepa. Hvala vam, gospođo Dukić. Hvala vam, gospođo Dukić, na vašoj hrabrosti. S nama je gospođa Marija Krupić, sudionica zbjega u Hrvatskoj Kostajnici, iz Hrvatske Kostajnice. Možete li nam opisati trenutak kad ste shvatili da morate napustiti svoj dom? Kako je izgledao taj odlazak? Pa mogu, jer je svaki taj trenutak živo urezan u sjećanje i evo svi mi ovdje koji smo govorili o tom današnjem danu pred 35 godina smo jako emotivni i govorimo i subjektivno i objektivno. Tvrtko je dosta toga rekao, gospodin Sopina također činjenično kako je to sve bilo, a ja mogu govoriti samo iz perspektive građanke koja je živjela tu u Mađarima u jednoj kući, koja je bila profesorica inače u srednjoj školi. U to vrijeme predavala sam hrvatski i imala sam kćer koja je trebala krenuti u 1. razred, a je ne završila 2. razred. I evo ovdje se također nalaze njene prijateljice koje pozdravljam, koje su vršnjakinje. To su žene čije smo godine onda mi imali. Vjerojatno niste prepoznali u ovom slide showu ni našu Anđelku koja je tad zračila i mladošću i ljepotom, kao i mnogi od nas koji smo bili 35 godina mlađi. Ali smo željeli Hrvatsku, glasovali smo na prvim izborima za Hrvatsku i morali smo podnijeti taj teret i žrtvu, kao što su je podnosili i mnogi prije nas.
jer Hrvatska Kostajnica je u to vrijeme 90-ih godina imala 28% Hrvata, a sve ostalo su bili Srbi. Nabrojana su sela kojima smo bili okruženi, osim Majura, Stublja i Graboštana, dolje Bačina, sve su ostalo bila srpska sela. Dakle, ti ugroženi Srbi su poneseni idejom velikosrpstva, željeli iskoristiti taj trenutak Miloševićevske sulude ideje i poslušali su ga i bili zavedeni. Pitam se jesu li bili zavedeni, jesu li još uvijek zavedeni ili su možda se samo pritajili, ako smijem u demokratskoj i slobodnoj Hrvatskoj tako reći. Naime, kad se sjećam tih dana, ja bih rekla da su Hrvatsku Kostajnicu, ja neću sad govoriti strateški kao što si ti, Tvrtko, vrlo lijepo to izanalizirao i gospodin Sopina, nego onako kako smo mi to doživjeli, mali ljudi u gradu. Pa Kostajnicu su najprije napustili upravo Srbi. Sjećate se i sami da je grad opustio, djeca nisu dolazila na popravne ispite. Na popravni ispit u ljetnom roku došla je jedna jedina učenica, a mi smo 1. svibnja 1991. uselili u novu, krasnu školu. Dakle, niti nastavnika, 3 nastavnika i jedna učenica su se pojavili u tom ljetnom roku. Pounje prestalo s radom jer radnice nisu dolazile. Dućani su bili zatvoreni. Neizvjesnost se osjećala dolaskom i tenkova i nadljetanjem aviona. I onda kad su mi dečki rekli, policajci, joj gospođo, dobili smo minobacač. Ja sam mislila, Bože dragi, pa mi smo sad spašeni. Koliko smo mi uopće znali o oružju, naoružanju, imali smo nekakve posuđene pištolje, posuđene lovačke puške i to je bila obrana. Onda kad su došli, ja ću reći, specijalci iz Kutine, osjećali smo se tek tada jako zaštićeno. Međutim, onda je slijedila Struga, odnosno prije toga, zapisala sam si te neke datume na koje moram podsjetiti. 16. srpnja je zarobljen Davor Janka Pavlović, pa Jelka Đurić, pa gospodin Zvonko Govorčinović s obitelji. Onda je slijedila Struga, pad Struge. Onda je se, dakle, dan poslije formirala njihova kolona u kojoj je bilo mnogo mojih učenika koji su, sjećam se dobro, kišica je padala, a oni pod najlonima s traktorima krcatim raznim potrepštinama, koliko su one uopće bile u tom momentu potrebne. Samo su mahali rukama sa licima zabrinutim, preko noći ostarjelim. 30. srpnja već spomenuto avionsko bombardiranje i tada kad su gađani ti vojni ciljevi kao što su dom zdravlja, kao što je osnovna škola, kao što je kuća Babić, jel? Tad su zašutjeli telefoni i tad je prestala i zadnja veza sa nas, sa svijetom. Tog dana, 31.7. je bilo dosta nedoumica. Dečki su tražili oružje, željeli su se braniti, nismo ga imali dovoljno, nismo ga uopće imali. I bilo je informacija ne idemo nikud. Onda su počeli pristizati iz sela pomalo ljudi, stvarala se ta kolona koja je bila gore više u Majdancima, skroz više hotela i do željezare, negdje do Raskrižja prema Dvoru. I sjećam se dobro, u 13:45 smo krenuli. Ja sam tad sa svojom obitelji bila u žutom Opelu moga ujaka. Bila je tu u tom autu obitelj moga brata Josipa i moja.
I ponijeli smo šator, ponijeli smo 2 jorgana i neke krame, reći ću krame jer u tom momentu ne znate šta ponijeti, za djecu. Misleći to će sad protutnjati, eto nas natrag. Međutim, kod Bačina su nas dočekali mještani i ponudili vodom. Tada je nastala i ona slika koju ste vidjeli u slajdu koju je snimio moj kum Željko Grgorinović, pokojni, jel danas. I tad se sjećam da sam rekla napiši kume da ćemo se vratiti. Da, i ne misleć da će to progonstvo trajati gotovo punih 5 godina. I što još reći, ja sam zadnji put bila u Kostajnici još 27. i 28. kolovoza sa gospodinom Jočevićem koji je kao povjerenik dolazio često ovamo i tad su sa mnom bile gospođa Ljubica Glušac i moja šogorica Blaženka Račić i ja, jer smo prethodno imali u ministarstvu sastanak i onda su oni rekli pa bilo bi zgodno, primili su nas lijepo tamo i rekli su da bi bilo jako zgodno kad bismo mogli tematične knjige izvući van iz škole. Da, i onda smo mi tako nadobudno krenuli i nikad ne, ja sad govorim stvarno onako više subjektivno i emotivno, onako kako sam ja to doživjela, bez nekakvih uljepšavanja. Kad smo išli od Dubice prema Kostajnici, a ispred nas je išla ona Bova, koja ima visoke one kotače, pa je visoka dosta, a Vinko je imao nekakav auto koji je bio dosta nizak, ja se u to ne kužim, pa se ne sjećam marke. Uglavnom, kak smo mi vozili direktno iza Bove, tako smo se nasukali, jedna velika krmača se već napuhala na cesti. Mislim, to je bila jedna atmosfera grozna. Jedna baka tamo u Slabinji je vikala Bog, draga vojsko, Bog, Bog. Mislim, vjerojatno zaostala Srpkinja koja se bojala. I došavši u Kostajnicu, to je bilo upravo ovdje gdje je ova postavljena naša ploča o proboju 12. rujna, pred nas je izašao gospodin Dražen Sokler i Mimika, njih se sjećam, i rekao, evo, došle nam žene i dajte neku pijaču. I tu smo mi nekakav viski popili, ja se dobro sjećam i Dražen nas je odvezao u svoj stan gore, danas gdje stanujete, i tu nam je teta Dunja Sokler ispekla je friški kruh. Vjerujte da nikad ništa slađe u životu nisam pojela osim tog kruha i tog mesnog doručka. I naravno sutradan više nitko nam nije dozvolio da idemo gore prema školi i uzimamo tematične knjige iz škole. Naravno da smo se pokupili i popodne jer je to, mislim da je to pravoslavna velika Gospa u to vrijeme, 28. se slavi, da, tako je. I onda smo se vratile, ali Kostajnica, kad je taj dan osvano, je bila avetinski grad. Od cementa koji smo trebali graditi kuću, dečki su si napravili bunkere, zavjese su kroz sve prozore na kojima su bila stakla razbijena, lamatale su poderane zavjese, na cesti je bilo svega i svačega, u kućama, da ne govorim, od crva do svega ostalog smeća. Naš taj egzodus, nažalost, nekako nije zanimljiv medijski. Možda smo svi trebali izginuti i ostati ovdje. Ali ćete vidjeti, dragi moji Kostajnčani i dragi moji prijatelji, da će ovaj egzodus koji je uslijedio nakon Oluje, predvođen, jel ono bio Galbraith na traktoru, jel? Da će se njemu dati veća
medijska pozornost i da će svi mediji to popratiti. Zašto je to tako, ja ne znam, ali mi smo ti koji moramo govoriti istinu. Tuđman ih, ja se sjećam, to već nam je išao na živce s onim čitanjem poruke: dragi Srbi, ostanite u Hrvatskoj, ne može vam se ništa dogoditi. Eto, koliko su dragi Srbi to poslušali, o tom potom. I još samo bih nešto rekla. Jesi ti to na početku, Damire, rekao ili netko od nas, da treba mladim ljudima govoriti o povijesti, hrvatskoj povijesti. Da, treba, ali sve, ljudi moji, ovisi o nama, o ljudima koji predaju. Imate profesora povijesti izvrsnog, imate lošeg. Sve ovisi o nama, o našem stavu prema našem radu, prema onome što volimo i čime se trebamo ponositi. I još bi se samo sjetila patra Emila Crnkovića, vjerojatno će i velečasnik Krešo govoriti nešto o tome. Njega je Ferid, naš dimnjačar, izvezao na trokolici sa jednom torbicom akntaškom i onako uvijek mi je u sjećanjima, onako sa onim svojim kratkim nogicama kako mlati niz tu trokolicu i odlazi također s nama. Eto, to je moje sjećanje. Puno bih toga još htjela reći. Sjećam se evo i Mihajla Pavičića i malog ovog sina, kak se zvao, Danka, tako je, Pavičića. Sjećam se Tomislava Babića koji je bio u onom spomenutom crvenom autu kod policijske postaje, jel tako? Sjećam se recimo i Danka i Kasovića, evo tu sad upravo na slajdu vidite kad se u njegovoj kući, u njegovom dvorištu kad su kamion, kak se to kaže? Oklopili. Da, kad su ga kao da se zaštitimo, nažalost, jer nije poslužio svrsi, ali je bio tu jedan entuzijazam. Evo, hvala vam svima, hvala organizatoru, evo Damiru posebno, da udruzi za Vukovar, tako je, i vama svima koji ste sudjelovali, koji ste došli, evo, moramo se sjećati ljudi, jer ako se ne budemo mi sjećali, ode to sve, znate kakvi smo mi Hrvati. Hvala vam. Evo, Da, evo samo da podsjetim zašto Udruga za Vukovar. Udruga za Vukovar se zove zato što je moj otac Dražen Saftić nakon pada Kostajnice jedno 15 dana se prijavio na klub Vukovaraca kao dragovoljac i otišao u Vukovar, bio je zatim i u logoru, 6 mjeseci u Srijemskoj Mitrovici i eto, ostala je ta neka ljubav prema Vukovaru i oformili smo i Udrugu za Vukovar sa nekoliko mojih prijatelja i organiziramo akciju Biciklom za Vukovar svake godine. Evo, a sad bi nastavili samo, s nama je i gospodin Filip Babić, nastavnik u osnovnoj školi Davorina Trstenjaka, moje škole u Hrvatskoj Kostajnici. Vi imate i osobnu poveznicu sa tim događajima, jer u videu smo baš vidjeli vaše baka i djeda, oni su u kući koja je bila bombardirana tog 30.7.1991. gotovo nisu preživjeli. Evo, kako su oni doživjeli te dane, ono što su vama prenijeli vaši roditelji i baka i djed, i što danas mislite o životu, koliko su mladi, odnosno učenici, koliko su uopće zainteresirani da saznaju o tim događajima koji su bili prije točno 35 godina? Evo, lijep pozdrav svima. A kada se to sve događalo, imao sam samo 11 mjeseci, tako da se sad malo osjećam nevažno, ali dobro, evo, pokušat ću ovoga prepričati. To što su meni moji prepričavali, pa to svakako je velika trauma u mojoj obitelji. Mislim samo Božjom providnošću da nije nitko smrtno stradao, da sam ja bio tamo u kući tad, možda me danas ne bi bilo ovdje. Nedugo prije toga
moji roditelji i ja smo otišli prvo u Lipik, a onda u Zagreb. I tamo je otac saznao za taj događaj gledajući televiziju gdje je vidio svoju uplakanu majku. Mislim, to je stvarno bio šok za njega. Kako se to sve odvijalo. Djeda je priča, 2 aviona su došla iz smjera Bosne. Prvo su nadletjeli kuću u Kostajnicu, zatim su se vratili u formaciji brišućeg leta i spalili su onda te rakete gdje su pogodili školu, kuću, dom zdravlja. Tad je u kući bila baka, ona je prepričavala da je nakon tog udarca eksplozije bio totalni mrak, valjda od sve te prašine, dima, krhotina. Ona je skočila kroz prozor, nekakav je pijesak, šoder bio dolje ispod, skočila je na njega. Na svu sreću imala samo par ogrebotina. Djeda je bio u dvorištu, mislim da je, tako su mi pričali, komad granate je pao možda 1-2 pored njega, znači skoro je njega ranio. Bili su to još i djedova mama i djedova sestra. Na svu sreću, oni su isto prošli, sasvim sigurno, bez ozljeda. Kažem, znači, to je bila velika trauma za sve nas i sutradan su onda i djed, baka i ostali članovi obitelji izbjegli za Zagreb. Mislim da je jako važno o tome govoriti danas mladim ljudima. Povijest je učiteljica života, neke stvari se moraju znati. Oprostiti da, ali zaboraviti ne. Mislim da se u školi nešto malo o tome uči u sklopu povijesti, ali možda ne u dovoljnoj mjeri. Evo, nadam se da će se ipak malo više o tome učiti, malo više posvetiti tome pažnje. Evo, toliko od mene. Hvala. S nama je i velečasnik Krešimir Bulić, župnik župe Svetog Nikole u Hrvatskoj Kostajnici 1991. Koja su vaša sjećanja na te ponosne dane i tragične ujedno? Hvala lijepa što ste me pozvali. Ja nisam osobno svjedok toga 31.7. jer sam par dana prije toga imao saobraćajnu nesreću. Završio u bolnici i onda sam bio u Toplicama u to vrijeme, baš kad je bio taj zbjeg. Međutim, čim sam ozdravio, pomalo se zaliječio, ja sam odmah, prvih dana kolovoza, svake nedjelje imao misu ovdje u Svetom Nikoli za branitelje koji su bili ovdje prisutni, koji su htjeli i željeli doći na misu. Dakle, svake nedjelje, od prve nedjelje kolovoza, 25. kolovoza je bila zadnja nedjelja kad sam bio, tada je bio naš predsjednik Tuđman, on nije bio na misi, ne znam zašto nije bio, dakle, bilo je puno tada branitelja baš na misi. Poslije toga, slijedi ovaj tragični dio, pada Kostajnice. Međutim, vidite, ja kao župnik, ja sam 89. došao u Kostajnicu kao župnik. 90. godine je bilo 750. obljetnica prvog spomena Kostajnice u povijesti. Ja sam kao župnik napisao knjigu jednu, pastoralno vodič o Kostajnici Hrvatskoj. I tada smo, 90. godine snimili sve kapele i crkve koje su, nakon 9. mjeseca sve totalno ništene, osim, svetoga samostana koji je samo zapaljen, i zato su, Franjevci poslije preuzeli župu. Ja nisam se vratio kao župnik, nego je bio prijedlog da Franjevci obnove samostan i da oni preuzmu župu. No vidite što zapravo ja kao župnik sam doživio u svemu tomu, jer sam živio s ljudima. 400 Kostančana su bili smješteni u građevinskom centru Sopotu. 400 na jednom mjestu.
Ja sam, dakle, kao župnik osjećao, dakle, jednostavno trebam biti s njima prisutan. Ja sam, dakle, njima bio prisutan, gotovo svaki dan u domu. Svake nedelje smo imali misu, 4 godine je to trajalo, malo više u progonstvu. Zapravo i naša župa je u progonstvu živjela kao župa. Ja sam od Privredne banke dobio, dakle, ured, ja sam imao u Savskoj 182 vala broj, tamo je poslovnica Privredne banke, jer je gospodin Katičić bio direktor Privredne banke, a on je bio veliki Kostančan i prijatelj, dakle, i crkve i svega, dakle, on mi je dao ured jedan i ja sam 4 godine imao župni ured tamo. Prema tome, kao da je župa postoji, svako je mogao doći u ured kao što se inače dolazi za bilo koje potrebe. Također smo imali Caritas, 4 godine je Caritas djelovao neprekidno, svaki dan. Evo imam ovdje podatak, jedan, da vidite koliko je to ljudi ulazilo u Caritas. 11. mjesec 1993. 1554 obitelji, 5871 član se pojavio u Caritasu u tom mjesecu. I tako je uglavnom bilo svih 4 godine. Dakle, vidite, to je trebalo organizirati sigurno. Nama su svaki mjesec došli šleperi iz Italije uglavnom i iz Njemačke. Jer mi smo neprekidno 4 godine svaki dan dijelili, dakle, ovoliko na 1000 ljudi dolazilo svaki dan, dobivalo je pomoć. Znate da su naši Njemci široke ruke, oni daju u Caritas ostatke nego najbolju robu, što se tiče robe i ovih materijalija, tako da je to bilo jako lijepo, no da je to trebalo organizirati. Dakle, prvo smo imali Caritas u jednoj kući u Kozari Boku. Onda smo imali 2 mjeseca, znate gdje, ne bi se vjerovali, u Europskom domu. Znate gdje je to? Jurišićeva 1. Dakle, to je ugao Banja Ljeljačića i Jurišićeve. Dakle, u podrumu toga doma smo mi nekoliko mjeseci imali Caritas. Sad si možete misliti kad je šleper iz Njemačke došao pa stao tam na uglu Bana Jelačića i Jurišićeve, to je morala policija doći praviti red i tako dalje. Dakle, neko je to trebao istovarivati i dijeliti i tako dalje. Dakle, vidite, ja to pričam zbog toga, dakle, što je, dakle, vjernička ta zajednica, ljudi su jednostavno sjetili, dakle, da se neko brine za njih i da oni onda od sebe isto, vidite, daju, kako bi se rekli, dakle, svoj doprinos da se olakša život ljudima. Dakle, osim građevinskog centra, dakle, gdje je bilo većina župana, oko 400 smješteno, još u 58 mjesta u Hrvatskoj su bili naši župani smješteni. 58 gradova i mjesta. Bili su na Ranđenom kolodvoru smješteni, u željezničkom hotelu, u Španskom, nastavbama Indostogradnje, Dugoj uvali, Crikvenici, Selcama, Vrsaru, Kutini. I Gasi, tako je. Dakle, ja sam kao župnik sve ta mjesta obilazio. Povremeno, ne uvijek, ali povremeno. Dakle, vidite, zašto to sve pričam? Dakle, ja pozitivu gledam u svemu tomu, dakle, ja to kažem da je župa živjela u progonstvu kao župa zapravo. Svačate? Mi smo sve u progonstvu živjeli, u progonstvu, to je bilo teško, naravno da je bilo teško, ali, dakle, ljudi su mogli, dakle, duhovno imati sve ono što su imali, dakle, i u župi, u normalnim okolnostima. Mi smo u tom radu, dakle, sa poglavnicima 1994. napisali knjigu. Dakle, 50 osoba je pisalo ovu knjigu, dakle. Od doktora znanosti, liječnika, svećenika, teologa, običnih ljudi, socijalnih radnika, dakle 50 ljudi koji su s nama radili sve ovo što vam ja pričam,
su dali svoje svjedočanstvo o tomu, tako da je to jedna knjiga vjerojatno u svijetu jedinstvena, jer sumnjam da je negdje u svijetu se pastoral prognanika obavljao 4 godine. To sigurno nije nigdje u svijetu bilo prisutno, hvala Bogu nije bilo ni potreba takvih. Dakle, da jedna župa, dakle, bude zbrinuta na tom duhovnom području, dakle, kao župa u progonstvu. I to 4 godine. Dakle, 4 godine života. Normalno da bi se o tomu moglo puno pričati i duže, no neću vas zamarati. Ako netko to zanima, evo, slobodno može knjigu uzeti i vidjeti ovdje sve što se to radilo, kako se radilo, što se sve, dakle, ja bih završio evo moje ovo obraćanje vama sa jednom pjesmom koju je napisala naša draga Marica Račić-Krupić. Mi smo od 92. godine objavili, 92. Dakle, još u ratu, njezinu zbirsku pjesama. Iz te zbirske pjesama, evo završavam ja ovaj moj govor sa ovom pjesmom. Marica piše: moja se mati zove Hrvatska i moj otac i moja djeca i moja nedozidana kuća, sva sam Hrvatska od početka. Zato kad za 10, za 100 godina opet dođeš u Kostajnicu, naći ćeš isti djed, istu unu, istu mene. Da li iz nas? To nije ona napisala, to sam ja napisao kao popratni tekst njezinih, dakle, stihova. Hvala ti, Marica, za tvoje stihove. Hvala i vama, svima. Hvala, evo poštovani prijatelji, večeras nismo govorili samo o jednom datumu, govorili smo o ljudima, o obiteljima, o domovima. Naša je odgovornost da ova svjedočanstva ostanu zabilježena, ne zbog prošlosti, nego zbog budućnosti. Jer narod koji zaboravi vlastitu povijest prepušta drugima da je pišu umjesto njega. Hvala vam svima na dolasku i evo... Dragi prijatelji, stanovnici Hrvatske Kostajnice, eto sad mi je jedinstvena prilika da vam se zahvalim za ono što nisam mogao 1991. Isto tako stanovnicima katoličkog Kostajničkog selišta, koji su nas nesebično primili i hranili. Posebno ističem obitelji Vasalek, gospođu pokojnog Piroslava, žao mi je što ga nema s nama ovdje, gospođu Branku Bobetko i Zdravka, koji su nesebično u obrani, u boju pomogli da naše zadatke riješimo kvalitetnije i uspješnije. Zahvaljujem se još jedan put svima. Hvala. Evo, to bi bilo, možete se okrijepiti sa pićem koje je s desne strane i sa malom zakuskom. Eto, hvala vam na svemu. Hvala vam na dolasku.